Od danas u Zvijesti na poklon dobijate ovaj ceger, poklanjaju vam ga ministarstvo i Vijesti, a ceger je dizajnirala Milena Đurđić. E sad će Marija da provjeri kakva je situacija u 8.0, koliko je ovo, 8. Ima li cegera na trafikama, odnosno je li ostao koji primjerak da nam obezbijediš, Marija? Ostao Bojana, ja sam pripremila novac, ali moram da priznam da se cegeri baš brzo prodaju, odnosno naše dnevne novine. Ono što je lijepo bilo čuti jeste da su ljudi već kod obližnjih svojih trafika rezervisali i cegere i Vijesti za današnji dan, tako da bi imali da kupe svoj primjerak. Mi smo, dok smo čekali uključenje, mi smo onako malo posmatrili situaciju i rezervisali smo, da kažem, i mi naš primjerak. Dobro jutro, daćete nam jedne Vijesti. Evo, izvolite. Ono što je interesantno jeste da smo obišli par, dakle, trafika, još uvijek ima dovoljan broj primjeraka, ali onako prilično dobro se prodaju. Eto ga. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda, Bojana, kao što si kazala, dakle, danas uz, hvala najljepše, uz redovno kupljene Vijesti dobijete i ekološki prihvatljiv ceger. Kao što si kazala, naša crnogorska dizajnerka Milena Đurđić ga je osmislila. Evo kako on izgleda uživo. Dakle, ono što je važno napomenuti jeste da će nam od danas u prodavnicama i tekako trebati ova vrsta pomagala, ajde tako da kažemo, budući da su kese od danas zabranjene, one koje smo najviše koristili u prodavnicama. Za 70 centi, ko kupi Vijesti danas će dobiti ovakav ceger. Eto.